Mihajl, koju pjesmu najviše voliš? Znaš pjesmu ja za čuda letim? Znaš li na mjestu mom, gdje su pjevo najglasnije? Nisi baš najglasniji, zašto? Pavalo ti se. Kako gledi rekao? 8. Kod s kim si došao? Okay. Jesu one te nikad odvele u Hrvatsku? Jesu te one nikad odvele u Hrvatsku? Isu, tvoj prijatelj će biti najbolji od nas. A znaš ko ti je to najbolji prijatelj? Pa ja. Nemoj ići. Što želiš poručiti ljudima? Što želiš poručiti ljudima kao mladi?